E, ekipa, završio sam scenarij na vrijeme i... A dobro, gdje su svi? Samo malo. Ispričavam se, moram sve sam radit. Dobroveče i dobrodošli u 58. epizodu Primetime-a koja bi, s obzirom da je sve na meni, mogla se pretvoriti u najgoru epizodu ikad. A ako ne ikad, onda barem najgoru od svih 58 epizoda. Kao što vidite, sam sam morao napraviti novu pozadinu, ovaj placeholder. Ovo nisam znao napraviti pa sam isprintao. Ovu pozadinu kao i sve nove grafike koje je trebalo napraviti za emisiju radio sam sam. U Microsoft Paintu, jer s boljim programima se ne znam služiti, a i red je oprostit se s velikanom kojeg je Microsoft odlučio ugasiti u Windowsima. Sramota. S MS Paintom sam proveo mnoge nezaboravne sate djetinjstva. Jer nisam imao jebenu 3D karticu na svom Pentiumu 200 pa sam se zabavio crtajući Paintu. No, dosta o traumama iz djetinjstva, stvorimo vam nove traume kvalitetom ove emisije. Što sam još sam radio? Stavio sam si sam puder na lice. S tim da je ovo druga verzija. Ovako sam izgledao nakon prvog pokušaja. Ono malo ljudi što sam sreo u zgradi nije baš bilo oduševljeno ovim make-upom. Ne znam zašto. Možda zato što sam im gurao nož u lice i govorio "Let's put a smile on that face!" Dobro, to je sad možda zvučalo gore nego što je. Kako da sad izvučemo iz ovoga? A, znam! Da vidite što sam snimio u dvorištu. Malog ježa. Di si faru. He's so fluffy, I'm gonna die! I još sam mu i troje braće i sestara pronašao. Vidi ovoga što pije vodu. A, liže tu vodu kao Šeks alkohol. E, a vidite ovoga. A, malo ga je izulo kao Šeksa kad previše liže alkohol. A, ovo je bilo slatko. Koliko sam si vremena kupio s ovim digresijama? Jedno 3-4 minute. Moram dogurat do ugovorenog minimuma od 15 minuta. Biće teško. Šta mislite zašto su svi ošli na godišnji i s**ali me? Zato što se vijesti sastoje od ovoga. Gužva i danas, pogotovo prema unutrašnjosti, zbog prometnih čepova nastale kolone, pogotovo na autocesti A3 Bregana Lipovac prije čvora Križ, gdje su vozila stajala na zaustavnom traku. Znam. Paklene vrućine, narančasti alarm prelazi u crveni. Temperature i iznad 40 stupnjeva, sve će trajati još 10 dana. Znam. I dok na putu prema obali nije bilo toliko gužve, prema unutrašnjosti očekivano kilometarske kolone. Znam. Nalazimo se u toplinskom valu koji uzima zamaha i kako se sada stvari čine, ovo bi mogao biti jedan od najintenzivnijih toplinskih valova u posljednjih 50 godina. Dobro ljudi, shvatio sam, gužva i vruće, o čem bi bile vijesti u 8. mjesecu da živimo u nekoj zemlji koja nema turizam i mediteransku klimu, a? Recimo na Islandu. Og það að kólna í þessu hjá okkur, ekki sérlega líkt í dag en í fyrramálið og áttin breytileg og vindur hægur og einstaka til á landinu. Kaldaloftið fara að þrýsta á þegar norðan dregur úti við norðurströðuna og kvíður yfir 40. Eto vidite kolege novinari, vi ste zapravo sretni jer imate u čemu izvještavati gužve, vrućine i uvijek medijski atraktivni požari.
Buknuo je požar u mjestu Žedno na otoku Čiovo. Požar je krenuo iz brda i počeo se širiti prema kućama. Požar su gasila dva kanadra i vatrogasci Trogirskog, Kaštelanskog i Splitskog područja i prema najnovijoj informaciji koja nam stiže od glavnog vatrogasnog zapovjednika Republike Hrvatske Slavka Tucakovića, požar je riješen, točnije u potpunosti stavljen pod kontrolu. Eto medijski atraktivnog materijala kakvog nema na Islandu. A još se od onog prošlog oporavljamo. Koliko su ono rekli prošli tjedan da je šteta od požara? 45 milijuna kuna? A Splitsko gradsko vijeće imalo je tematsku sjednicu gdje su se analizirale štete od velikog požara koji je poharao okolicu grada. Opet je bilo političkog natezanja, no ono što je konkretan podatak je 220 milijuna kuna štete za grad Split. Psih, 220 milijuna, šta je to, šta je to? To je jedna sedmina Neymara, mislim, sitnica je. Pa koga bi šteta tek bila da nismo bili spremni, a? Da vatrogasni sustav ne funkcionira ovako dobro kako nas je to još prošli tjedan obavijestio župan Splitsko-dalmatinski Blaženko Boban. Samo još done dobrovoljce iz Splita bolje organiziramo kako je Blažen i Blaženko upozorio, ali budemo to, jer smo dobro ulagali u vatrogastvo. Moram reći da prije svega mimo zakonske obveze već duži niz godina izdvaja znatna sredstva. Pripomenut ću, zakonska obveza je 1% iz matičnog proračuna, što bi to značilo za našu Splitsko-dalmatinsku županiju 1.665.850 kuna. Splitsko-dalmatinska županija u protekloj godini je u vatrogastvo s više pozicija uložila 4.263.000 kuna. Aha, znači ako sam dobro izračunao, 2,6 puta više je uloženo u vatrogastvo nego je zakonski minimum za županiju. 2,6 puta. Jako mudro, gospodine župane, jako mudro. Jer je moja rodna županija i najsiromašnija županija u državi, Vukovarsko-srijemska, odvaja taj zakonski minimum od 1%. A u Splitsko-dalmatinskoj je znači 2,6 puta veća šansa da izbije požar. Ili je još više? 10 puta? 100 puta? Dobro, u svakom slučaju, veća je šansa da u mojoj županiji izbije požar nego da u njoj netko pronađe posao. Mislim, sve su to blagodati upornog glasanja za HDZ već 27 godina. U Slavoniji sve umrlo, u Dalmaciji je skoro sve izgorjelo, a što nije izgorjelo, dano je u koncesiju. E to je bilo zabavno s tim koncesijama. Tako je Blaženko uostalom postao župan, jer je njegov prethodnik Ževrnja mislio nekom mufljuzu s rupom od kafića na Trešnjevci predat najpoznatiju hrvatsku plažu, Zlatni rat. Narod na Braču je poludio, a Plenković je vjerodostojno smijenio Ževrnju u sam osvit lokalnih izbora. HDZ onda mirno mogao pobijediti te na razini cijele države napraviti zakon o koncesijama koji će od cijele obale, a ne samo od Zlatnog rata, napraviti prčiju koju mogu sad krčmiti svi vlasnici kafića iz cijele Hrvatske, koji bez kune kapitala mogu dobiti komad obale i činiti s njim šta hoće. Mogu na tu koncesiju koju su, kako rekao, dobili s nula kuna kapitala, mogu je dati u najam. Nekom ko stvarno hoće se zabavati s tim plažama, ležaljkama, k***cima i palcima. Ili može založiti banci tu koncesiju i dobiti kredit. Iako je dan ranije bio zadnja šuša s nula kuna kapitala. I tako ćemo ponovno pod mudrim vodstvom Hrvatske demokratske zajednice još jednom omogućiti stvaranje novih 200 bogatih obitelji koji će sve biti najobičnije muljare, jajare i konjokradice. Baš kao i prošli put. I znate kako će nam obala izgledat? Kao lapad na ovoj slici. Gore je lapad od prošle godine, a dolje je lapad od ove godine. Sve će bagra posjeći, jer borovi su konkurencija iznajmljivanju suncobrane ležaljki. A i borovi osim toga gore, lako su zapaljivi. Mada ja vjerujem da su dečki iz Clem Security-a spremni zaustaviti požar, osim ako požar uredno ne plati ulaznicu, ležaljku i hladni koktel. Sve u svemu, HDZ opet u elementu. Kako je mi ono bio slogan za vrijeme Jadranke Kosor? Najbolji kad nam je najgore ili su najgori kad nam je već užasno, tako nešto. Dobro, šta su još napravili ovaj tjedan? S njime se sada bave institucije. Nakon što je objavljena snimka na kojoj Franjo Lucić, saborski zastupnik te istaknuti HDZ-ovac, nudi mito novinaru Telegrama. Ovo što ćeš ti od redakcije dobiti. Znači, ja ću tebe honorirati, ne da naprava tri, a ti dobiješ. Ja znam da ti živiš od tog posla, ali te molim, ništa, znaš, ništa, dobro.
ja kad to riješim, ja sam gotov, ja više nemam obaveza prema nikome. Kakav danak nepoznavanju novinarske struke, gospodine Luciću. Novinari se ubijaju od posla za kikiriki od novaca. Pa ako nekom novinaru za tekst ponudite 3 puta više nego što on dobiva za njega, pa šta, ponudili ste mu 60 kuna, možda i manje. Ili to možda znate, pa i nakon objave snimke tvrdite ovo? Odgovorno tvrdim da nije bilo riječi o nikakvom podmićivanju, kako tvrdi gospodin Hedl. A to ću, ako bude potrebno, dokazivati na mjerodavnom mjestu. I mislim da će ga mjerodavni hrvatski sudovi osloboditi. Da. Mislim, 2 su argumenta za to. Prvo, to su hrvatski sudovi, tako da bi ja bio ovako samouvjeren kao Lucić. A drugo je tih 60 kuna mita što će svaki podmićeni hrvatski sudac odbaciti kao mito i pljunit vam u lice ako mu dođete sa 60 kuna. Naravno, da ne bi veliki tjedan stranke završio na nekom bijednom mitu, pobrinju se Hrvoje Marušić, istaknuti HDZ-ovac iz Splitsko-dalmatinske županije, zamalo ministar Oreškovićove vladi i predsjednik Hrvatske udruge poslodavaca za Dalmaciju. On je naime ostavio gnjevni komentar na Facebook stranici inicijative Mladih za ljudska prava. Ta organizacija se inače svake godine zalaže za formalnu ispriku Hrvatske države žrtvama i obiteljima žrtava ratnih zločina i kršenja ljudskih prava u i nakon Oluje. I to ovaj put toliko je isprovociralo Marušića da im je napisao: "Stoko jugokomunistička, nakon 5 godina rata i agresije na RH vi pišete ovakve gadarije. Da smo demokratska država, sudili bi vam za vele izdaju i streljali vas. A vjerovatno i hoće, uskoro." Mislim da ništa tako kristalno ne govori o tome kako Hrvati nisu radili nikakve zločine za vrijeme i nakon Oluje, od jednog ovako smirenog i razboritog poziva na streljanje neistomišljenika. I to sve zbog zahtjeva za isprikom. A što bi Marušić pisao da se iz inicijative Mladih zalažu, Bože sačuvaj, za to da se u Hrvatskoj nekog osudi za ubojstvo 600 civila i za palež 25.000 kuća? Šta, onda ne bi ni bilo komentara na Facebooku, nego bi se odmah prešlo na streljački vod, a? I onda vrhunac svega ova izjava. Jel to kao neki pokušaj obrane? Što kao, ti si milosrdan pa bi im kroz streljanje dao veću šansu da možda prežive, a? Ili je to aluzija na partizane koji su bez suđenja bacali Talijane u fojbe, a? A ti si kao super sjajan jer bi nekom prvo demokratski organizirao suđenje za vele izdaju, a onda ga streljao. Mislim, kako je to točno bolje ili demokratskije kad ljudi već znaju da će dobiti smrtnu kaznu bez obzira na suđenje? To je dosta ovako staljinistički stav za jednog borca protiv komunističkog zla, kako mu tepa apologija s portala direktalno.hr. HDZ o svemu 2 puta tvitnuo kako to nije stav HDZ-a i kako oštro osuđuju svaki poziv na nasilje. Premijer se nije ovome ni oglasio na Twitteru jer je njegovih 140 znakova bilo zauzeto dobrim vijestima iz Njemačke. Obrat u slučaju bivšeg ministra znanosti i obrazovanja Pave Barišića. Sveučilište u Augsburgu utvrdilo da se u njegovom doktorskom radu ne radi o plagijatu. Sjajno, sad će ova epizoda biti još gore, ću se morati ispričati Barišiću što smo ga zafrkavali za autofelaciju vlastitih ideja. Pa kako sad to? Pavo Barišić nestrpljivo je čekao i dočekao pismo iz Augsburga, gdje se provjerava je li njegov doktorski rad autoplagijat. Javila mu se predsjednica sveučilišta da mu prenese informaciju čelnika povjerenstva koje istražuje slučaj. Da u mom slučaju nema nikakva znanstveno neprimjerena postupanja. Tim obaviješću nam izvijestila da je odluka povjerenstva donesena i da ću obrazloženje detaljnije o tome dobiti. Premijer Andrej Plenković iz Podgorice je požurio tvitnuti o neutemeljenosti, kako kaže, političke hajke, dok je dobro raspoloženi Barišić razmišljao o potezima protiv podnositelja prijave Ivana Đikića i Jure Zovka, čije isprike ne očekuje. Dobro, evo pišem ispriku, a evo nek se prilog do kraja odvrti dok završim. Dragi Barišiću. No da je za taj korak ipak prerano, pokazalo je pojašnjenje sveučilište u Augsburgu, poslano na adrese 20 hrvatskih medija. Objašnjavaju kako vodstvo sveučilišta na osnovu prijedloga istražnog povjerenstva tek treba odlučiti je li zaključak konačan, treba li mu dodatno istraživanje ili se u potpunosti odbacuje.
Prema svim podacima koje osobno znam, ni povjerenstvo nije donijelo završnu odluku. Došlo je samo do određenih preporuka unutar sveučilišta. Tako da se meni čini da u ovom slučaju stvarno je išlo se u javnost nepotrebno prerano. Dokumenti i informacije nisu bile relevantne i prisutne. A tako znači, aha! Odluka zapravo uopće nije donesena. Znači, Barišić je zapravo sve izmislio. Ček. Sve je izmislio. Pa to je prekrasno! Čekaj, Pavo Barišić je doživio stvarni trenutak kreacije. Stvaranja nečeg novog. Pa makar bila izmišljotina. Ali je njegova izmišljotina. Nije ju nigdje prepisao. Pa to je prekrasno. Očito je Barišić, baš poput Svetog Pavla u Novom Zavjetu, u Bibliji, doživio prosvjetljenje. Samo što mu se, za razliku od Sveca, ne znam, očito ukazala doktorska dizertacija koja ga je opomenula: Pavle, zašto me prepisuješ? I eto, promijenio se skroz i više ne prepisuje. Samo obmanjuje. Premijeru je garant drago što se zaletio na Twitteru da Barišićevu konstrukciju prikaže kao svoj veliki "jesam vam rekao, a?" E, imat će o čem razmišljati dok bude letio u New York na sjednicu Ujedinjenih naroda, jer se sa svojom suputnicom neće baš napričat nakon cijele one svađe oko Krstičevića. Zbog Damira Krstičevića očito se produbilo nepovjerenje između premijera i predsjednice, tako da su oboje odlučili otputovati na opću skupštinu UN-a u rujnu. To što zajedno putuju UN govori o tome da je hrvatska vanjska politika dinamična, i to na najvišoj razini, što može biti samo razlog zadovoljstva za nas. Dinamično je u New Yorku sad. Da, treba se obući za jesen-zimu 2017. A što je bolje od prijevoza i shoppinga u New York na račun poreznih obveznika? A i čuo sam da su u New Yorku ovo doba godine prekrasne liposukcije. Mada jedna stvar me brine. Ako lete zajedno u avionu, to nije baš pametno. Nadam se da idu u odvojenim avionima, jer nikad nije pametno sva jaja držati u istoj košari, pa i kompletni državni vrh. Što da se nešto dogodi avionu, a? I poginu predsjednica i premijer. Ko dolazi na čelo države? Predsjednik, Sabor. Njonjo kao predsjednik Hrvatske. Pujem ti. Ne. Ne znam kako bi to izgledalo. Pa on je inače navikao uvlačiti se vrhu vlasti u dupe, a on bi bio vrh vlasti, pa bi se morao sam sebi uvući u dupe. Uf, to izgleda bolno. Nadam se da idete odvojeno. Ako zbog ničega, onda zbog jadnog Njonje, da ovo ne mora prolaziti. Predsjednica onako mora početi skupljati simpatije javnosti, i ovo je prilike. Jer na pola je mandata, a neki kapitalci se misle uključiti možda u utrku za pantovčak. Na polovici mandata već se spominju njezini mogući protukandidati. Možda najopasniji je jedan od onih s kojim se nikada nije slagala, bivši premijer Zoran Milanović. Mislim da je to sjajna funkcija za Zorana Milanovića. U Saboru su mu klupe bile tjesne, u vladi se nije ubio od posla, voli dugo spavat. Tako da je plandovanje na pantučaku za bolju plaću od premijerske idealan posao za Milanovića. Jedino ne znam na čemu temelji optimizam za pobjedu, jer od parlamentarnih izbora 2007. lokalnih 2009. predsjedničkih 2010. parlamentarnih 2011. europskih 2013. 2014. pa onda predsjedničkih 2015. pa parlamentarnih 2015. i 2016. Zoran Milanović pobjedio samo 2 puta, a izgubio 7. Pa ja ne znam, mislim, ti SDP-ovci su stvarno nepopravljivi optimisti. Još od onda kad su bili na vlasti, pa bi došli u Knin na proslavu Dana pobjede i dobili porciju zvižduka i vrijeđanja. HDZ i njegov predsjednik Plenković nisu takve budale, pa su proslavu premjestili na vrh Kninske tvrđave s dobro probanih 500 klimavaca glavom, koji premijeru sigurno neće govor prekidati zvižducima. Samo, zašto vlada bježi od naroda? Oporba i dio javnosti pitaju se žele li vladajući na taj način izbjeći zvižduke. Oni odgovaraju, svi koji ne budu na vrhu tvrđave, program će pratiti na 2 video zida. Postižemo to da budemo sa svojim narodom, da budemo sa svojim hrvatskim braniteljima, sa stradalnicima Domovinskog rata,
a sve druge insinuacije apsolutno odbacujemo. A ništa ne govori više o tome koliko si sa svojim narodom, od toga da se popneš na 344 metra iznad tog naroda, s kojim se onda možeš povezati valja jedino mlazom mokraće dok s visine pišaš po sirotinji. Što je okej, jer platili ste im 500.000 kuna za Thompsonov koncert u Slunju, pa onda plati pa pišaj. Koliko točno košta organizacija samog tog Thompsonovog koncerta? Ma ono što se priča, to nema veze sa nekom istinom. Ja pravo da vam kažem, još nismo došli do pravog iznosa. Košta će više nego što smo mi planirali grad Slunj kao grad. Što kažu, 300.000 kuna, 500.000 kuna, nema pojma. Znači cifra od 300.000 je prenapuhano? To je prenapuhano sigurno i ja vjerujem da će to ne biti upola manje, nego da će to biti, evo, u okvirima koji ti glazbenici nastupaju. Postavljanje bine za Thompsonov koncert prošle godine grad Knin koštalo 500.000 kuna, isto toliko godinu ranije, otkriva gradonačelnik Marko Jelić. A, znači onda ipak 500.000 kuna bilo davano za te koncerte. A koliki je honorar Thompsona? Već danima se mediji bave cijenom vašeg koncerta u Slunju. Hoćete li za taj nastup primiti ikakav honorar? Ne. Da, ne da neću samo primiti honorar, nego ga nisam niti uzeo od 95. pa sve do ove godine. A tako će biti sve dok budem mogao nastupati i na takav način slaviti Dan pobjede. Držao sam do sada da ta moja gesta prema Danu pobjede bi trebala biti moja osobna stvar, jer to čini mi srca, ali eto, pošto sam prozvan od strane nekih medija, moram eto to nažalost naglasiti da je to moj dar. Ako država plati 500.000 kuna tehničku stranu koncerta, složi binu, rasvjetu, plati svu logistiku i ljude vezano za to, pa nije to onda baš takav dar kakvim to Thompson hoće prikazati. To su sve ljudi koje bi on sam morao platiti svog džepa da sam organizira cijeli koncert. I tad bi to bio dar. Ovako je to samo nastup gdje je besplatna svirka, ali sve ostalo je masno plaćeno. A ako nešto nije morao platiti Thompson, pa to je onda na neki način njegov honorar, zar ne? Ali evo, oprostite, neću vam kvariti Dan pobjede. Nadam se da ste uživali u koncertu. Ipak smo ga svi mi platili. Ajmo sad na ovaj novi trend koji se širi Hrvatskom, a koji je započeo Zlatko Hasanbegović. Skidanje ploča koje nam se ne sviđaju. Nestanak ploče s nazivom mjesta Donje Lapac, pisanog latinicom i čirilicom u noći između 29. i 30. srpnja, policija vodi kao krađu i traži počinitelja. No, kažu u Ličko-senjskoj policijskoj upravi, istraga bi mogla pokazati je li u pitanju neko drugo kazneno djelo, a ne obična krađa. Iako policija još ne pojašnjava dovodi li u vezu krađu ploče sa subotnjim događajima u Srbu koji se nalaze na cesti Donje Lapac-Knin, gdje su jedni slavili 76. obljetnicu dana ustanka naroda Like, a drugi protiv proslave prosvjedovali, lokalno stanovništvo misli da je upravo o tome riječ. Eto vidite, trendovi se šire. A još jedna ploča nestala je nedavno na jednom dalmatinskom otoku, a za taj nestanak ne bi ni znao da nismo dobili pismo i fotografije jednog čitatelja Prime Time-a iz Zapadne Europe. I piše nam on sljedeće. Dragi takozvani Prime Time, vidim da je u mojoj rodnoj Hrvatskoj popularno skidat ploče s nazivima ulica, trgova i naselja, pa sam i ja odlučio na svom godišnjem učiniti naime nešto slično. Ugledao sam ploču s nazivom mojeg omiljenog književnika i Pavelićevog ministra Mile Budaka. Veliki sam obožavatelj njegove knjige Ognjište, po čijem se citatu, kad mi netko danas spominje kulturu, ruka mi sama sklizne k samokresu i sam ravnam i tako ponašam kad mi netko spomene kulturu. Uglavnom, Mileta sam skinuo i odveo ga kod sebe u Zapadnu Europu da vidi malo naprednog svijeta, gdje će on kao jedan ministar kvislinške vlade i potpisivač rasnih zakona biti prava ekskluziva. Kod nas ovdje nema ulica i trgova Himmlera, Goebbelsa, Heidricha i Hitlera, pa sam evo Budaka tu doveo da bude egzotika. I naravno, objesio sam ga na primjerenije mjesto od jedne dalmatinske ulice, koja danas ne bi bila ulica Mile Budaka da su pobijedili fašisti, već bi bila ulica Benita Mussolinija u Dalmaciji koja bi bila talijanska. Ali kako to objasniti mojim maloumnim Hrvatima, ne znam. Zato valjda i ne živim u Hrvatskoj. A sada mi ispričajte, moram do WC-a obaviti neke stvari, a Mile Budak nek uživa u pogledu. Za sranje spreman, Eto, baš lijepo. Hvala gospodinu i doviđenja dragi gledatelji. Tu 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 t
tu, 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 t